Pozdrav svima. Evo mene ponovo na YouTube. Dakle, u današnjem klipu ću da vam pokažem, pošto sam od dosta ljudi čuo kako mogu da provjerim koliko je, na primjer, 1000 dinara, koliko je to u evrima, u markama ili tako slično. Međutim, ja sam pronašao jedan jako dobar sajt za to, znači gdje to možete da provjerite. Pa dakle, idemo znači na Google i u Google kucamo. BH BH Telekom konvertor, znači uđemo tu i kaže BH Telekom konvertor valuta, uđemo u to i evo ga. Dakle, šta sad radimo? Kaže ovdje vrijednost, tu ovdje unosimo vrijednost, valuta iz koje mijenjate, znači ovdje kaže BHKM, ali kad kliknemo ovdje možemo da biramo. Ja ću na primjer da izaberem iz euro valuta u koju mijenjate. Znači ovdje isto BHKM izaberete, ja ću na primjer da izaberem u Srbija dinar. E sada, koliko je na primjer ovdje ukucamo 5 eura, koliko je to u dinarima. I stisnemo znači enter. I kaže, to je 578 dinara i 63 pare. Tako možete bilo koju, na primjer, ja ću da stavim 5 eura iz euro u, sad ćemo da nađemo Hrvatsku, samo da vidimo gdje nam je, evo je, u Hrvatska kuna, znači kliknemo enter i kaže 38 kuna i 25 lipa. Znači to tako radite. Znači možete ovdje da izaberete na primjer iz euro u, evo ja ću BHKM, kaže 5 eura je 9,77 feninga u markama. E sada, ovo nije samo za Bosnu i Hercegovinu, ovaj konvertor možete koristiti u bilo kojoj zemlji, znači nije bitno iz koje zemlje pristupate sajtu. Jako je dobar i jako je jednostavan kao što vidite, znači nema nikakvih zavrzlama i tako slično. I šta drugo da vam kažem osim, to je to, like, subscribe, pozdrav.